Dragi ljubitelji prirode i planinari, dobrodošli. Evo, danas idemo u obilazak novog vrha, vrh broj 77, Balinovac. Visok je 1602 metra i nalazi se u regiji broj 11, Sjeverni Velebit. Mi krećemo, a sad tu opet nema naselja nekog, nego krećemo pokraj poznatog planinarskog doma Zavižan na Sjevernom Velebitu, znači Nacionalni park Sjeverni Velebit, gdje krećemo od parkirališta kod planinarskog doma Zavižan. To je sve u Ličko-senjskoj županiji. Očekujemo dobro toplo vrijeme, ljeto je, iako na tim visinama zna biti prevrtljivo, promjenjivo i hladnije nego inače, ali mi očekujemo dobro vrijeme. Evo sad kao inače da vidimo našu komut rutu, kud ćemo sve ići i šta ćemo sve posjetiti. Da vidimo. Ruta, evo ga, vrh Balinovac, 1602 metra. Dolazimo ovom cestom od Svetog Juraja prema Krasnom. Evo tu ćemo skrenuti negdje, idemo do, ulazimo u Nacionalni park Sjeverni Velebit. Idemo ovdje do parkinga Dom Zavižan, znači kod, na parkingu, tu ćemo negdje parkirati kod doma na Zavižanu. I onda idemo prva destinacija Dom Zavižan, pa Velika Kosa, Balinovac, to je naš cilj, povratak preko Botaničkog parka Velebit, Kapelice Svetog Ante i natrag. Profil uspona, a evo, nema baš nešto, 15%, ovdje malo na početku je uspon, onda je čak spuštanje. Evo, vrh se nalazi na spuštanju. 37%, ne znam šta je ovo. Tu je nešto s 37%. Neki uspon veliki. Evo i tu se spuštamo. Pokraj Botaničkog parka. I onda imamo još ovdje lagani uspon do Kapelice. Znači ne bi trebalo biti pretežak u izlet. 1 sat i 6 minuta, 3,38 km, 100 metara uspona i 100 metara spuštanja. Većinom je planinski planinarski put 1,38 km i planinarski put 1,36 km, put 610 metara. Od opreme uzet ćemo, koliko je u danu, 3 km, uzet ćemo oko litru vode, uzet ćemo jaknu za svaki slučaj da se vrijeme ne promijeni, vjetar, kiša. I uzet ćemo standardno naše gojzerice, planinarske hlače i majicu planinarsku. Evo, to je to, pa da vidimo gdje smo se to parkirali i krećemo na izlet. Evo ga. Evo nas, stigli smo, parkirali smo se ovdje na veliko parkiralište, vidite. Evo ga, stigli smo ovim putem dolje. Vidite natpis. I sad krećemo tu gore. Ovim putem. Gore vidite malo krov od doma na Zavižanu. A evo ovdje smo se mi parkirali. Vidite. Sad ćemo pokrenuti navigaciju. Kao i uvijek. Da nam prati rutu. Ovdje gore idemo. Vidite znak i idemo gore. Ovako sam. Ovo stoji mirno kamera. Evo, vrh broj 77, Balinovac. Vidite. Imamo navigation. Kako nam se okreće. Evo ga. Vidite navigation. Evo ga, krenuli smo tu kod točke A. I sad imamo sljedeće mjesto. Dom Zavižan. Vidjet ćemo još ove tamo table i to je to. Znači idemo sad gore do doma i onda idemo u obilazak dalje. Evo ga. Pa sad krećemo ovim tamo putem. Evo da vidimo sad ovdje znakove. Premušićeva staza 25 minuta, Botanički vrt 10 minuta. Ako vas zanima, pauzirajte, pročitajte kao i uvijek. Poučna staza. Nacionalni park Sjeverni Velebit.
Mi sad idemo Bolinovac i povratak. Sad se nalazimo, mislim da ovdje, vidite ovdje gore, tu je parkiralište, idemo do Zavižana, idemo ovuda preko Velike Kose, do Bolinovca i ovuda je povratak. Da idemo još ovu infoploču. Nije bukva, samo bukva. Pa krećemo ovom gore stazom prema planinarskom domu. Dolazimo do kapelice, vidite kapelicu. Ovdje desno idemo do planinarskog doma, koji je gore na brdu. Ovu cestu asfaltirali su zajednički Hrvatske šume, Riječka banka. A ovdje gore idemo do doma. Kapelica, polična staza, to ćemo u povratku vidjeti, i Premužićeva staza. Da vidimo natpise. Ovdje su na podu. Vidite, jedan, pauzirajte ako vas zanima. Velebit pred vašim očima. Zavižan, krasno. Geološka povijest Velebit. Nekoliko informativnih ploča, pa lijepo da sve možete vidjeti. Još jedan kamen. To je neki kao spomenik. Nešto takvo izgleda. I ovdje još jedna. Prošlost u sadašnjosti. Vidite malo kako to izgleda po Velebitu. Vrhovi. Sve moguće tu. Kapela malo. I sad idemo ovdje. Ovdje gore do planinarskog doma. Više desno. Vidite? Tu je planinarski dom. Evo, znači gore do doma idemo sad. Do planinarskog doma i onda do vrha Bolinovac. Pa idemo. Još jedna info tabla. Goropadni vjetar. I prohladni Zavižan. Nalazimo se ovdje gore, opa malo previše. Ovdje gore ćemo se popeti. Gdje baš ide ono dvoje planinara, tu moramo i mi ići. Evo vam je već sad pogled, još nismo niti na vrhu. Samo da vidite. Malo. I sad idemo ovdje gore do planinarskog doma. Evo, nadam se da vidite pokraj ovog znaka. Idemo gore. I tu smo kod doma. Evo, sad idemo do ulaza. Da vidimo natpisi sve. Da vidimo visinu. I pogled. Zdravo. Evo nas kod planinarskog. Zavižan. Ovdje je ulaz. 1594 metra. Hrvatski planinarski savez. I sada vidite najbolji dio, a to je pogled. Se moramo sad pojeti prema Bolinovcu i do
dalje vidite more. Pa sad idemo dalje gore na ovaj, na ovo brdo. Popeli smo se na veliku kosu, 1620 metra i puše ekstra vjetre. Otok Krk, Baška voda, točno ispred nas. To su još onaj Goli otok i ne znam kak se sve zbog. I sad idemo dalje do Bolinca. Bolinci možda ovo je evo koji su. Ne mogu biti malo ga niže. Spustili smo se ovdje do jedne kotline. Evo i ovdje se nalazi neki uređaj, vjerojatno hranilica ili brojač ili nešto za životinje. Evo, ovo je jedna kotlina na Velebitu. Opet naravno puše vjetar. Mi moramo tamo negdje ravno, vjerojatno gore negdje se popeti. Sve smo bliže Bolinovcu. To vam tako izgleda. Pa idemo dalje. Ovom tu malom stazicu. Penjemo se prema Bolinovcu. Evo jedne velike stijene da vidite. Znači nalazimo se točno ispod nje. Evo ga. Vidite. Dosta je zahtjevna staza. Ovako. Loša je, puno kamenja, usponi dolje, provlačenja između kamena, penjanje po strmim kamenima i tako. Znači, zahtjevna staza, nije daleko, ali je zahtjevna. Usponi, spuštanja, svašta ima. Evo, cijelo vrijeme imamo na desnoj strani pogled na more, na otok Krk. Ono desno malo. I idemo, mislim da smo sad već jako blizu, vjerojatno sljedeće vrh. I još ima penjanja, još nismo stigli. Vidite planinarske oznake na kamenu, znači idemo po ovom kamenju. Vidite koliko je to kamenje iznad. Idemo ovako desno. I sad na onim stjenama vidite opet oznake planinarske. Vidite gore na stjenama, točno ravno ispred nas. Znači onuda i gore. Bolinovac je negdje tu gore. Baš je jako zahtjevna ruta. Vidite to kamenje po kojem se penjemo. Sve veliko. Velike provalije. I veliko kamenje iznad nas. Evo gore se vidi. I kroz to se probijamo. Idemo dalje. Ovdje smo imali penjačku dionicu. Evo morali smo se penjati rukama. Oko mi to je gore strm. Popili smo se. Evo i sad smo na kamen. Ovdje gore je vjerojatno. Ali vidite oznake na kamenu. Pa idemo dalje, tu gore. Evo, u biti samo da vidite još gdje se nalazimo od prilike. Gore s kose smo stigli, ovdje dolje je botanički vrt. I idemo ovdje gore dalje, vjetar puše užasno.
užasno bura puše. Idemo dalje. I evo nas, vrh Balinovac, 1600 metara. Vidite, tu je kamen, tu je žig, tu je sve. Evo, na žigu je čak 1602 metra. Ovdje je tuljac. Nema ništa u njemu. Sad ćemo malo ovdje kruk napraviti, da vidite sve ovo. Evo ga. To je znači vrh Balinovac. Opa. Smo se posputnuli. Evo nas. Vrh Balinovac, sjeverni Velebit. Stigli smo s ovdje velike kose. Vidimo kvarne, desno vidimo nasilja malo, ovdje vetrenjače, vidimo dosta dolina, otok Krk, Baška voda, evo još neki otoci, mislim da je, ovo je Goli otok, još neki otok i onda je Rab, ovaj lijevo, zeleni, desni kraj moj zeleni, a lijevi moj je kamen. To je otok Rab. I u daljini čak mislim da vidimo malo Lošinj. Lošinj. Evo, pogledajmo jugu. Jedan natpis Balinovac i unutrašnjost Velebit. Znači, to je panorama, sad ste vidjeli cijeli krug ovdje na vrhu Balinovac. A ovdje dolje sigurno postoje staze skroz do mora, s kojih se dolazi do Zavižana za planinarije. Idemo sad opet ovdje do vrha, do žiga, da vidimo rutu gdje se nalazimo. Ovdje ćemo se spuštati, već vidim niti spuštanje, nije puno lako. Vidite oznake na kamenu, znači tu dolje se spuštamo. Jer radimo jedan krug, znači idemo u krug. Stigli smo lijepo. To je s desnim putem od Zavižene, sad ćemo se vratiti lijevim pokret botaničkog vrta. Evo ga. Evo, ovdje je natpis na kameru. Ovdje ću vam ja probati pokazati. Ako neće sunce smetati. Evo sam zabundani. Po vjetra. Gotovo pa je počelo ljeto, mislim da je 6, danas je 16. Hladno je ovdje na Velebitu i puše bure. Nadam se da vidite gdje se nalazimo, evo točno na vrhu Balinovac. Da vidimo ima visina. Znači na karti isto piše 1602 metra. Isto kao i na žigu. Tako da je ovaj vrh malo više. Vidite kako kruk radimo. Stigli smo ovim desnim putem i sad se vratimo lijevim. Četvorka botanički vrt je sljedeći. I to bi bilo to. Ja uzmem. Ovdje je žik. Uživajte u snimkama, ja za vas radim snimke. Evo tu dolje se spuštamo negdje i pokrije, vidite dolje kud ide staza,
Vinkovce i tamo do ceste se vraćam. Moguće da je ovaj, da je ovaj put ipak malo lakši nego ovaj koji smo stigli. Tamo je negdje parkiralište. To je to. Idemo dalje, spuštamo se do sljedeće zanimljivosti. I dalje se spuštamo. Vidite kolika je Olinova stijena. Evo, tu gore smo stigli. Gotovo pa okomito gore. Iznad. Tu smo stigli. Stigli su neki oblaci. Tu vam je vrijeme jako prevrtljivo. Jer jako puše i onda za čas stignu oblaci. A za čas stigne sunce. Evo, idemo dalje, ovdje dolje. Spuštamo se, evo i počinju info table. Idemo polako dalje. Ovdje vam se nalazi, evo jednog, sad ću vam pokazati. Ovdje vam se nalazi botanički vrt na otvorenom. Znači tako hodate i onda su vam u stazu ovako natpisi. Vidite. Bukva obična. Fagus silvatica. Znači tako kako se ovdje spuštamo. Idemo prema Zavižanu, prema domu. Tako gdje god je neka biljka važna, nalazi se ovako natpis i možete vidjeti biljku. To je botanički vrt na otvorenom, ovdje na Velebitu. I najpoznatija je naravno Velebitska digenija. Imate ju i na, ne znam, na nekim lipama, na kovanicama. Na hrvatskom novcu. Evo, znači sad ovdje se spuštamo malo kroz šumu i ovdje počinje dolje je baš veliki centar, vidjet ćete, gdje je puno biljaka. Evo, malo se već kroz šumu nazire, tamo kad počinje livada, tamo je najviše biljaka u botaničkom vrtu. Evo, pa idemo ovako dalje. Ima strnih dijelova pa treba. Idemo dalje, ne budem vam sve biljke pokazivao, ali neke ću vam snimiti da vidite. Idemo. Evo ovdje je vjerojatno centralni dio botaničkog vrta. Vidite jednu info ploču. I sad ću vam pokazati, vidite, ima evo, modra, ima puno biljaka. Modra glavulja. Pustina stazećina. Zimzelena medvjetka. Smreka. Ima jako puno. Planinska sasa. Planinski kotrljan. Nećemo sve, ali malo ćemo tu vidjeti. Modra glavulja. Vlasasta mužika. Ima puno. Planinska ivančica. Za vas koji volite cvijeće i biljke pred. Klinčić kamenjar. Putina stazećina, to je već bilo. Ružičasti žednjak. Kranjski ljeljan. Trodjelni odoljen. Žuti volujac. Koliko vas je volja. Uskolisni kiprej. Skopolijeva guštarka. Hrvatsko zvonce, žuti volujac. Primorski čubar. Šumska iglica.
gola visika. Kako su ovdje pak? Modre glavulja, planinska sasa. Tražim velebitsku degeniju, ali nije vam to baš sam tak pronaći. Ona je rijetka. Hrvatska Sibireja. Velebitska degenija. Kitaj belov jagoc. Malo gore vidite. Đurđica. To je poznato. Hrvatsko zvonice. Tvrdača. Ovdje je tvrdača. Planinski stolisnik. Obična majčina dušica. To je poznato. A vlasta mužika, isto. Velebitske degenije nigde. Uglavnom vidite to vam tako. Kako ovdje u prirodi su natpisi. I biljke. I onda se lijepo šećete i gledate biljke i čitate natpise. Znači tu. A ima i ovako, hodate po putu i onda samo vidite neki natpis. Sve cijelim putem je kao botanički vrt. Evo ga. Balinovačka ponikva. To je tu unutra. Vidite kolika je. Znam se da se vidi u odnosu na velebit. Ogromna ponikva. I gore ima još puno ludaka ispod kolibe. Ću vam pokazati. Planinski luk. Sad opet počinju, malo više, to je ovdje sve. Uskolisna perunika, vlasna tarunjika, planinska gorska metvica, hopelova runjika, klinčić kamen, modra glavulja. Obična sunčanica, putenasta zečina, dvodomna bubica, bolonjski žednjak. Krva zečica, bor. Koliba. Uprava Velebitskog botaničkog vrta. Modrić dolac, 1477 metara. Ovdje još ima velika zvijezdanka. Bolonjski žednjak, velebitski klinčić. Nigdje ne vidim degeniju. Ruža, grozdena kamenika. Planinski lopuh. Ima svega, nema ovo što traži. Malina zvijezdasto cvjetni sunovrat, livadna kadulj, znači ima sve. Vunenasti osjek, sigurno niste toliko u životu biljaka čuli i vidjeli ko sad, takih puno ima. To
bi bilo to, znači to vam je taj botanički vrt ovdje na Velebitu, znači to je sve u prirodi lijepo označeno ovdje kad hodate. Sad majčinu dušicu nismo pronašli, ako ju pronađem snimit ću vam. Možda je nema, možda ona kasnije cvjeta pa onda još je nisu dodali. Uglavnom, evo, mi idemo dalje, vraćamo se prema planinarskom domu i prema parkiralištu. Pa vidimo se kad bi opet nešto zanimljivo. Koliba, evo ovdje malo dalje od botaničkog vrta, sa natpisom, sa infotabom. Ljubav, entuzijazam, znanje. Vidite, tu je o botaničarima, o vrtlarima. Evo, kako su gradili kolibu i tako. Ko je sve gradio. Vidite. I ovdje na engleskom. Velebitski botanički vrt. Martin Papa. Klijalište. To je uzgajaju. Velika kamenja, nekad i danas, to je uzgajaju biljke za botanički vrt. To je znači, a neka samo nadstrešnica koja štiti od kiše. To me vjerojatno služi. I napuštam botanički vrt. Idemo sad ovdje gore uspon prema parkiralištu. Pa idemo dalje. Napuštamo Velebitski botanički vrt. Evo, izašli smo tu dolje od vrta, iz doline. I sad idemo samo vidjeti, ovdje su neke dvije informativne ploče i znakovi. Tamo ćemo ići za ostale rute ovdje na Velebitu. A sad se vraćamo prema parkiralištu. Evo ga. Velebitski botanički vrt. Počeci. Da vidim ploču. Još jedna infotabla. I još jedna tabla, Velebitski botanički vrt, ideja. Veliki Zavižan, desno, 50 minuta zabranjeno kampiranje, zabranjeno paliti vatru. Lijevo Premužićeva staza, desno planinarski dom Zavižan, tamo mi idem. Ovdje su WC-i. Osim vozila Hrvatski šum. Tamo se ne smije automobil. Gore je velika kosa po kojoj smo stigli, lijevo do Balinovca. To bi bilo znači to i vraćamo se. Prolazimo, ovo ste vidjeli u početku, ove infotable iz ovaj kamen, koji je valjda neki spomenik ili nešto, skulptura. Evo, tu prolazimo, idemo prema parkiralištu, gore vidite dom na Zavižanu, gore na stijeni. Kod njega smo bili na početku, a ovom tu stazom smo se penjali. Idemo dalje. I evo nas, stigli smo. Opet smo ovdje na parkiralištu. Vidite, ima više automobila. Znači tu svi dolaze. Evo, dalje se ide pješke. Evo ga. To je to.
sad ćemo zaustaviti navigaciju. Evo samo da ja ovo stavim ovako. Hop. Tako. Sad ćete mene opet vidjeti. Još malo povisiti. Tako. To sve učvrstiti. Stoji stabilno. Evo sad vidite mene. Znači obišli smo Balinovac. Puše cijelo vrijeme vjetar. Zato imam i kapuljaču, vidite. Ali evo sad ćemo zaustaviti navigaciju. Evo, to je to. Stop. Stiže još automobil. Finish and save. Hiking. Yes. Skip. Evo ga. Vrijeme hoda 1 sat i 8 minuta. 4,35 km, 3,8 km na sat. 170 metara uspona i toliko isto spuštanja. Vidite profil uspona. Evo ga. Znači to bi bilo to za danas. Obišli smo jednu stazu na Velebitu. Ako vam se video sviđa, lajkajte, pretplatite se. Ako možete, podržite moj kanal možda i kojom donacijom, kune, dolara, eura, bilo čega. Dolje link vam je u opisu videa. Skupljam za Južnu Hrvatsku da bismo sve mogli obići, da bi mogli se priuštiti. Trajekt, cestarine, smještaj, sve skupo. Pa da možemo sve to obići, skupljamo donacije. Jer, kao što znate, u mojem serijalu Svi hrvatski vrhovi, obilazimo sve hrvatske vrhove. Tako da moramo obići i južne otoke, Hrvatske, Dalmaciju i sve to. Evo, to bi bilo to za danas i vidimo se u sljedećem videu. Pozdrav!